iskorištavanja fondova EU vječita je tema prijepora u Hrvatskoj. Nije samo riječ o političkim prijeporima, već i onima između zamršene hrvatske birokracije koja stvara prijepore i probleme i u suradnji s javnim sektorom, ali i poduzetništvom kojem ta ista birokracija na sve moguće načine pokušava otežati već i onako tešku i složenu stvarnost. Danas ću se dotaknuti teme vezano uz poziv iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Prije svega ću reći da je Ministarstvo turizma u prvom dijelu napravilo korektan posao iz perspektive poduzetnika u kontekstu objave e-savjetovanja već na proljeće ove godine, regionalna diversifikacija i specijalizacija hrvatskog turizma kroz ulaganje u razvoj turističkih proizvoda visoke dodane vrijednosti za sve tri grupe u pozivu za prijavitelje iz javnog sektora. Na e-savjetovanju predloženo da se je od strane samih poduzetnika da se izmijene uvjeti prihvatljivosti projekata u ITR 1, odnosno indeksu turističke razvijenosti, koji nije dozvoljavao gradnju nove posjetiteljske infrastrukture u turistički najrazvijenijim područjima, poput Pule, Rovinja, Poreća, ali i brojnih drugih razvijenih mjesta diljem obale. Tako da se u ITR 1 dozvoli gradnja nove posjetiteljske infrastrukture isključivo pod uvjetom da se ne povećava broj smještenih kapaciteta. I to je uvaženo prema izvješću e-savjetovanja. I poziv je objavljen 5.10.2022. godine, kojim se potiču ulaganja u javnu turističku infrastrukturu ako ne dolazi do povećanja privatnih ili smještenih kapaciteta. Budući da je na e-savjetovanju usvojena izmjena uvjeta prihvatljivosti i poziv je po objavi dozvolio gradnju, gradovi i općine u indeksu turističke razvijenosti 1 su pristupili pripremi tehničke dokumentacije, ugovaranju idejnog i glavnog projekta, studijama i ostaloj obveznoj prijavnoj dokumentaciji za gradnju ove posjetiteljske infrastrukture. I onda na scenu stupa hrvatska birokracija. U petak 2.12.2022. godine, gotovo dva mjeseca nakon, objavljene su izmjene tog poziva. Regionalna diversifikacija i specijalizacija hrvatskog turizma kroz ulaganje u razvoj turističkih proizvoda visoke dodane vrijednosti grupa 1 na način neprihvatljive aktivnosti projekta. Aktivnosti ulaganja u kategoriji ITR 1 koje dovode do gradnje nove turističke infrastrukture ili do povećanja i smještenih kapaciteta. To konkretno znači da je gradnja nove posjetiteljske skupine u mjestima indeksa turističke razvijenosti 1 opet neprihvatljiva. Malo nismo prihvaćali, pa smo malo prihvatili, pa onda dva mjeseca nakon poziva opet ne prihvaćamo. I postavlja se jasno pitanje, tko će snositi posljedice ovakvih odluka za nastale troškove prijavitelja koji su pristupili pripremama projekata, tehničkoj dokumentaciji, studijama i slično, a sad su izbačeni prema novim uvjetima prihvatljivosti. Drugi problem istog poziva evidentan je iz izvatka iz UZP-a u prilogu vezano uz predviđene alokacije. Konkretno, za istu grupu 1, posjetiteljska infrastruktura, za prijavitelje u ITR 1 od ukupne alokacije od 185 miliona predviđeno je 44,6 miliona kuna. Samo 23%. A u 2023. očekujemo dodatne pozive za javnu turističku infrastrukturu u vrijednosti od 100 miliona eura iz nedavno usvojenih operativnih programa, pa je nužno da mi kao saborski zastupnici upozoravamo da se ne dozvole ovakva ograničenja na pozivima za financiranje za područja koja imaju najveći pritisak turističkih dolazaka. Jer ovo je, nažalost, još jedan pokazatelj da je Hrvatska zemlja koja kažnjava uspješne. O indeksu razvijenosti govorimo godinama, a isti problem uporno se ignorira i ne radi se ništa da potaknemo one uspješne, da budu još uspješniji i da budu lokomotiva razvoja ove države. Novi dokaz o tome je i novi porez na ekstra profit, jer opet želimo kažnjavati one koji su uspješne. I postavlja se pitanje do kad će se ova zemlja voditi na taj način. Jer premali smo da bi bili prosječni i moramo težiti izvrsnosti, ali neki nikako da to shvate.